kažem da je bilo vrijeme večere, 5. april, pošto smo već preuzeli neke mjere zaštite da na vrijeme zaključamo objekat i kapio, imali smo jednog portira, stariji čovjek koji se i plašio. Objekat je bio zaključan i baš u vrijeme večere počela je lupa. Pošto se portir nije pojavljivao, ja sam izašao. Na vratima se pojavili srpski teritorijalci. Bili su maskirani i na lijevoj i na desnoj ruci nosili su svijetle trake. Sa sobom su nosili lično oružanje, a isto tako po jednu zolju na leđima. Tražili su od mene da im otključam objekat koji gravitira više bivše zgrade i današnje zgrade Oslobođenja. To sam morao učiniti. Odmah su ušli u objekat, tu u našu zgradu, u stvari u kojoj se nalazila škola, jer bivši zavod, današnji centar, sastoji se iz dva objekta internatskog tipa, jer smo pokrivali cjelokupnu Bosnu i Hercegovinu. U toj zgradi se odvijala nastava. Zgrada je bila prazna. Prišao sam prvom koji je bio pred mene, uz njegovu pratnju otišao sam i otključao glavna ulazna vrata. Tražio od mene da otključam i direktorove kancelarije i sekretarove, jer su im trebali telefoni. Rekao sam da nemam. Oni su provalili svaku kancelariju. Rekli mi da se vratim u objekat i kao da se ništa nije desilo. Od njihove strane je bilo zahtjevano da djecu moram izvesti ujutru, u šetnju i naveče. Znači, trebamo pokazati nekome da se tu djeca nalaze, jednostavno možda su koristili djecu u tom momentu kao živi štit. Njima je bilo bitno da oni osposobe tu svoju liniju, pravac odbrane, a sve dok to ne uspostave, djeca su bila tu u objektu.